Na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Splitu završen je 23. Međunarodni teološki simpozij na temu Vjera i sport u susretu. Simpozij je trajao od 19. do 20. listopada, a razlozi odabiranja baš ovakve teme su višestruki. Pri pripremi tema za simpozij imali smo na raspolaganju 3-4 predložene teme i na koncu smo se kao fakultetsko vijeće ipak složili da se pozabavimo upravo ovom temom odnosa sporta i vjere, jer su mnogi od nas došli do nekakvih zaključaka, uvida da u sportu ima puno dodirnoga s vjerom, a osim toga sport je danas vrlo aktualan, ili kako jedan od predavača rekao, to je zapravo pozadinski šum svemirski koji svime upravlja, a zapravo je nevidljiv. I upravo ta privlačnost sporta, bilo navijačima, bilo samim sportašima koji se aktivno ili profesionalno bave športom, postala nam je zanimljiva, ima li u tom športu dimenzije vjere i koliko se u športu može tražiti vjerskog obreda, vjerskog ceremonijala, odnosno nije li šport pokušaj zamjene vjere. U dva dana više od 10 predavača u svojim je polusatnim predavanjima obradilo temu s gledišta više znanstvenih disciplina, počevši od psihologije, teologije, filozofije, medicine, pa sve do kineziologije. Profesor Ivica Žižić obradio je temu vrlo znakovitu za Hrvatsku i Split, ritualizacija u sportu. Naime, sportska događanja pokazuju veliku sličnost sa vjerskim ritualima, sa ceremonijama, bilo da se radi o gestama, riječima, metaforama, slikama, ali općenito o jednom slavljeničkom duhu sporta. Želio sam istaknuti da igra, a tako i religija, u svojem ritualu ima moć da čovjeka uvede u takozvane svete postulate, to jest da čitavim svojim bićem prione uz ono što se slavi. Simpozij je međunarodnog karaktera i na njemu su gostovali i predavači iz Italije i Ujedinjenog Kraljevstva. Predavač iz Londona sport je stavio u teološku perspektivu. Uživao sam istraživati vezu između našeg identiteta kao stvorenja, koja je Bog slobodno stvorio sa svrhom, stoga nismo nužna bića, ali posjedujemo smisao, te sporta za koji tvrdim da je isto tako nenužna aktivnost. Ne moramo se njime baviti. Radi se o području slobode, no sport posjeduje unutarnji smisao, cilj, svrhu, svoj pravac. Mislim da je simpozij prilično dobro tu temu rasvijetlio i pokazao je te dodirne točke između sporta i vjere, s tim da se uvijek moramo, sport ipak ostaje na razini čiste imanencije, pa makar ono pokušavao i stvarati nekakva božanstva, ali ta su božanstva ljudi, dok ova religijska tema uvijek ostaje otvorena prema onome da nam se Bog očituje, a ne da mi stvaramo Boga.